A zašto su hrvatski građani u svojoj vlastitoj državi podstanari? Zato što nemaju prava. A zašto nemaju prava? Upravo zbog ove zgrade ovdje, zbog ove institucije. Da državno odvjetništvo radi svoj posao, onda danas predsjednik vlade ne bi bio Andrej Plenković, a kamoli kandidat. Predsjednik države ne bi bio Zoran Milanović, a kamoli da sebe najavljuje kao budućeg premijera. Gordan Jandroković ne bi također bio kandidat i da sada ne nastavljam niz preko Miroslava Šeparovića i drugih nekih njihovih tajkuna poput Vujnovca, Todorića, Tedeskog. Svi ti ljudi bi morali polagati račune da hrvatska država ima DORH koji radi svoj posao. Mi želimo urediti Hrvatsku. A što znači urediti Hrvatsku? Rak rana hrvatskog društva je pravosuđe. A rak rana pravosuđa je DORH. Mi u Hrvatskoj svjedočimo bolnim činjenicama da imamo visoke cijene, iznad prosječne za Europsku uniju, a reći ću afričke plaće, zbog ove institucije. Jer zašto se može dogoditi da se uništava hrvatska poljoprivreda, a da DORH ništa ne poduzima? Kako se može dogoditi da u 10 godina hrvatska država potroši 100 milijardi kuna na poljoprivredne subvencije, a Hrvatska danas uvozi sve, od šljiva do češnjaka, a zarasta nam u korov ova prekrasna država? I nastavlja se agonija, stvaraju se karteli, monopolisti i monopoli, Ustavom i zakonom zabranjeni. Zašto? Zato što pravosuđe, zato što DORH ne radi svoj posao. Zašto nisu procesuirali institucije koje su dužne skrbiti o zaštiti, o regulaciji tržišta? Što radi Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja kada mi plaćamo čokoladne namaze 40% više nego što oni koštaju u Njemačkoj? Da naši sveučilišni profesori zarađuju jednako kao spremačice u Njemačkoj? A da naše spremačice jedva zarađuju toliko da mogu preživjeti, nekih 700 ili 800 eura? Tko je kriv za to? Ti ljudi imaju svoje ime i prezime.